Znači, Muhammed savjetuje neki indijski tamjan, ne moli Allaha, dok Isus jednom riječu ozdravlja bolesne. A Muhammed je rekao kako od gubavca treba bježat, dok je Isus prilazio gubavcima i stavljao ruke na njih, nije imao nikakvu strah od njih, ali kasnije je taj autoritet dao i svojim učenicima, što ćemo vidjeti kasnije. Čak se spominje da je i sam Džibril dovio za Muhameda, ali Allah ga nije izliječio.